Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima poslušajte. Hrvatska bira novi saborski saziv, o zastupnicima odlučuje 127.000 manje nego prije 4 godine. Uskoro tjedan sudske nagodbe u Herceg-Bosanskoj županiji. Na granici BiH nađena nestala 5-godišnjakinja iz Njemačke. Na Mostarskom sajmu 42 tvrtke iz Hrvatske. BiH je za nas važan partner. Inflacija se smiruje, ali što čeka BiH građane? Pad kamata tek naredne godine. Hrvatska u srijedu bira zastupnike 11. saziva Hrvatskog sabora. U 7 sati otvoreno je više od 6.500 biračkih mjesta na kojima će se moći glasovati do 19 sati, do kada je na snazi i dvodnevna izborna šutnja. Državno izborno povjerenstvo pozvalo je birače da ostvare svoje pravo i glasuju. Vidimo se na biralištu, poručuju biračima iz DIP-a, prenosi HINA. U Sabor se bira 151 zastupnik, 140 u 10 izbornih jedinica u Hrvatskoj, 8 biraju pripadnici nacionalnih manjina u 12. jedinici, a 3 birača bez prebivališta u Hrvatskoj u 11. izbornoj jedinici koju čini cijeli svijet. O zastupnicima 11. saborskog saziva odlučuje 3.773.000 birača, 127.000 manje nego prije 4 godine. S prebivalištem u Hrvatskoj ih je 3.511.000, bez prebivališta u njoj aktivno registriranih je 222.300 birača. Obavještava se stanovništvo da će se u prvostupanjskom i drugostupanjskom sudu Herceg-Bosanske županije provoditi tjedni sudske nagodbe. Cilj je da se strankama ukaže na mogućnost sklapanja sudske nagodbe, te da se stranke što aktivnije upute da riješe svoje predmete na ovaj način. Razdoblje provedbe ove aktivnosti je od 20. do 31. svibnja 2024. godine. Tužitelj iz Odsjeka za krijumčarenje ljudi i trgovinu ljudima tužiteljstva BiH koordinirao je aktivnosti u suradnji sa službom za poslove sa strancima BiH i graničnom policijom BiH, koji su prilikom kontrole robe i putnika redovne autobuske linije na graničnom prijelazu Brod detaljnim analizama otkrili i identificirali žrtvu međunarodne trgovine ljudima. Priopćili su iz tužiteljstva BiH. Identificirana žrtva je 5-godišnja djevojčica koja se nalazila u pratnji stranog državljanina koji je po nalogu postupajućeg tužitelja zadržan u službi za poslove sa strancima BiH, a žrtva je u skladu sa pravosudnim smjernicama za zaštitu žrtava trgovine ljudima adekvatno zbrinuta i smještena u sigurnu kuću. Bosna i Hercegovina za nas je važan vanjsko-trgovinski partner i Mostarski sajam je odlična prilika za predstavljanje hrvatskih tvrtki i jačanje gospodarske suradnje.
rekao je predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović. Na 25. međunarodnom sajmu gospodarstva u Mostaru, koji se održava od 16. do 20. travnja, predstavlja se 42 tvrtke iz Hrvatske, izvijestili su utorak iz Hrvatske gospodarske komore. Od 42 hrvatske tvrtke koje izlažu na sajmu, 16 tvrtki i institucija izlaže na zajedničkom štandu u organizaciji Hrvatske gospodarske komore. Kamatne stope kod banaka u BiH u prethodnom periodu doživjele su blagi rast, kako na strani kredita, tako i na strani depozita, potvrdio je Zavaz, direktor Udruženja banaka BiH Edis Ražanica. On dodaje da rast kamata na BiH tržištu nije bio ni približan onome u zemljama regije ili u Europi. S obzirom na izuzetno visoke stope inflacije koje su, možemo slobodno reći, nezapamćene u proteklih 20 godina, Europska središnja banka reagirala je podizanjem referentne ključne kamatne stope. To se odrazilo na rast kamata komercijalnih banaka u europskom ekonomskom području. Mi nismo imali direktan utjecaj takve monetarne politike, ali je došlo do povećanja cijena izvoza i blagog rasta kamatnih stopa na našem tržištu, kaže Ražanica. Rast kamata na kredite nije bio dramatičan, pa ne treba očekivati ni veliki pad nakon smirivanja inflacije. Takav trend već je prisutan u Europskoj uniji, pa u udruzi banaka BiH očekuju da Europska središnja banka reagira smanjenjem referentne kamatne stope već u drugoj polovici ove godine. Procjenjuje se da bi u prvoj polovici 2025. inflacija u eurozoni mogla iznositi ciljanih 2%, što bi se trebalo preliti i na Bosnu i Hercegovinu, gdje stopa inflacije trenutno iznosi 3,6%. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.